Pozdrav! Ja sam Borna Orišković i trener sam vještina pregovaranja. Pričat ćemo o tome kako da te druga strana još više cijeni. Najčešća pogreška koju radimo u konfliktnim situacijama, raspravama, svađama, nesuglasicama je da skačemo sugovorniku, ajmo reći, za vrat ukoliko izgovori ili pogreši što se tiče neke informacije. Bolje mogu da je sugovornik da je rekao nešto krivo, što će mu za vrijeme razgovora natuknuti i, ajmo reći, iskoristiti sebi u korist. E pa sad, kako tuđu pogrešku iskoristiti da te osoba još više cijeni i da ona sama ponudi tebi željeno rješenje? Nije ucjena, naravno. Dakle, daću vam primjer. Organizirao sam izlet s prijateljima, to je dogovarao smještaj i 4 dana prije rezervacije šalje mi odgovorna osoba mail u kojemu kaže da nam je komunicirala krivu cijenu i da će cijena biti 30 eura veća po osobi. E sada, 4 dana prije polaska, a nije kratak put, dobivamo informaciju. Cijenu su komunicirali oni, dakle to se sve moglo riješiti puno ranije. Njihova je pogreška. Dakle, ja svako pravo, ajmo reći, imam se sad žaliti i zahtijevati da mi ostave tu staru cijenu koju smo prvotno i dogovorili, to jest koju su oni komunicirali. E sad, ono što većina nas pogreši u ovakvoj situaciji je krene istjerivati pravdu i govoriti kako ovo nije u redu i da oni to tako ne mogu, ne smiju, bla bla bla. E pa, ja nisam ništa od toga napravio. Nisam trošio uopće energiju na raspravu i istjerivanje pravde, nego sam ju nastojao razumjeti. To jest, nastojao sam osobu razumjeti. To jest da se ona osjeća shvaćeno. Želim da joj razgovor sa mnom bude ugodan. Jer jedino tada će osoba poželjeti napraviti onaj dodatni trud da bi ja bio što zadovoljniji. Ajde da bi se ona osjećala bolje. Dakle, moj odgovor je bio, nije bio kako ste mogli, pa ne možete to sad 4 dana. Ne. Razumijem. Vjerojatno ste imali milijun rezervacija na pameti i bili u kontaktu sa stotine ljudi taj dan, pa vam se pobrkalo. Svi grešimo i vjerojatno bi ja u vašoj situaciji napravio nekakvu pogrešku. Stvar je u tome da ja sada moram svojim kolegama objasniti da moraju dati 30 eura više za smještaj 4 dana prije nego što krenemo. Kako možemo ovo riješiti? To je to. I što je ona na kraju sama dala rješenje, koje sam i ja na koncu htio, ali ga je ona dala i osjećala se još dobro. Osjećala se zadovoljno jer je ona ta koja je riješila ovu situaciju. Ne ja, nisam ništa predlagao. Dakle, nastoj drugoj strani ne utrljati u nos njihovu, ajmo reći, pogrešku. Jer nikad ne znaš kada će i tebi biti potrebno razumijevanje. Na koncu sam postigao željeni ishod, ali se i druga strana pri tome osjećala ugodno. I vrlo vjerojatno će htjeti opet surađivati sa mnom. Stoga je tuđa pogreška idealna situacija za demonstriranje empatije, za demonstriranje razumijevanja. Kad napravimo pogrešku i druga strana nam unatoč tome pruži ruku, umjesto da nas kudi, nekako počinjemo osjećati iznimno poštovanje prema toj osobi. Zbog čega poželimo još češće surađivati s njom. Evo, nadam se da ti ovaj video pomogao. Za više alata, tehnika iz vještina pregovaranja možeš se pretplatiti na moj newsletter u opisu ovog videa na kojem ćeš dobiti uz to i besplatni PDF priručnik osnove pregovaranja. Igrajte se. Pozdrav!